Henry, danas u videu imamo jednu zanimljivu temu. Koliko je teška školska torba? Čutit ćemo svjedočanstvo jedne učenice petog razreda. Vidit ćemo koliko je teška školska torba. Pogledati što o toj temi kaže internet i koje su preporuke liječnika. Pa krenimo redom. Bok. Bok. Možeš nam reći kako se zoveš i u koji razred ideš? Ja sam Mija i idem u peti razred. Koji ti je najdraži predmet? Najdraži predmet mi je matematika. A koji ti je najteži predmet? Školska torba. Školska torba? Je li jako teška? Je. To ćemo izmjeriti to. Može. Ok, ajmo. Izmjerit ćemo koliko je teška torba prema školskom rasporedu za svaki dan u tjednu u jutarnjoj i popodnevnoj smjeni. Rezultate naših mjerenja zapisali smo u tablicu. Sa danima u tjednu i sa smjenom u jutro i popodne. Rezultati mjerenja ispali su uglavnom poražavajući. Pazi sad. Najgori dan je srijeda popodne, kada školska torba na minim leđima teži 9,1 kg. To je 30% njezine težine. Pogledamo sad u postocima. Internet je prepun tekstova koji se bave problematikom težine školske torbe. U svemu tome najzanimljivija su mi dva. Prvi je istraživanje osnovne škole Split 3 iz 2011. godine, u kojemu je najgori omjer težine torbe i težine djeteta 26%. I drugi je tekst iz rujna 2016. godine, znači to je friški tekst, u kojemu je zadnja preporuka liječnika da školska torba ne bude teža od 10% djetetove mase. Iz našeg mjerenja školske torbe vidjeli smo da je to 30%. Dakle, od 2011. godine kada je ono istraživanje napravljeno, do danas stvari su se očito pogoršale. Znači, nadležne institucije po tom pitanju ne rade apsolutno ništa. Ako doma imate školarca, molim vas izvažite njegovu školsku torbu, izračunajte taj omjer u vašem slučaju i ostavite taj podatak u komentarima ispod videa, pa da vidimo da li ima i gori slučaj od 30%. Možda se može napraviti pritisak na one koji vole sebe nazivati nadležnima za to pitanje. Šerite ovaj video pa da vidimo šta možemo napraviti. Idem pred Miju u školu zato kaj je torba danas teška kao uteka.